U ono vrijeme govoraše Isus svojim učenicima: bijaše neki bogat čovjek koji je imao upravitelja. Ovaj je bio optužen pred njim kao da mu rasipa imanje. On ga pozva pa mu reče: što to čujem o tebi? Položi račun o svom upravljanju, jer više ne možeš biti upravitelj. Na to upravitelj reče u sebi: što da učinim kad mi gospodar moj oduzme upravu? Kopati? Nemam snage. Prositi? Stidim se. Znam što ću da me prime u svoje kuće kad budem maknut s uprave. I pozva dužnike svoga gospodara, jednog po jednog. Upita prvoga: koliko duguješ gospodaru mojemu? On reče: 100 bata ulja. On će mu: uzmi svoju zadužnicu, sjedni brzo, napiši 50. Zatim reče drugomu: a ti, koliko ti duguješ? On odgovori: 100 kora pšenice. Kaže mu: uzmi svoju zadužnicu i napiši 80. I pohvali gospodar nepoštenog upravitelja što snalažljivo postupi, jer sinovi su ovoga svijeta snalažljivi prema svojima od sinova svjetlosti. Ja vam kažem, napravite sebi prijatelje od nepoštena bogatstva, pa kad ga nestane da vas prime u vječne šatore. Ko je vjeran u najmanjem, i u najvećem je vjeran. Ko je u najmanjem nepošten, i u najvećem je nepošten. Ako dakle ne bijaste vjerni u nepoštenom bogatstvu, koli će vam istinsko povjeriti? I ako u tuđem ne bijaste vjerni, koli će vam vaše dati? Nijedan sluga ne može služiti dvojici gospodara. Ili će jednoga mrziti, drugoga ljubiti, ili će uz jednog prijanjati, drugoga prezirati. Ne možete služiti Bogu i bogatstvu.